mjestu. Nadam se da će tako biti nakon treće epizode koju ćemo pogledati. Znači, serijal se sastoji od 6 epizoda koje kroz različite teme govore o povijesti grada Rijeke u zadnjih gotovo 200 godina. Naravno, podijeljene su po određenim razdobljima vremenskim. Prva epizoda je vezana uz Kalničku monarhiju i najveći procvat grada Rijeke, znači u gospodarskom, kulturnom i društvenom smislu. Druga je ova koju ste vidjeli o Danunciju, naravno, nju smo izabrali jer je tijeku 100 godina od boravka Danuncija u Rijeci. A u treću smo, zato što se logično nastavlja na ovu drugu, znači to je razdoblje Rijeke u fašističkoj Italiji i Sušaka pod žezlom Pera Đorđevića. Naravno, tu je onda se nastavlja i Drugi svjetski rat i sve do promjene dva totalitarizma, znači fašizam i nacionalsocijalizam mijenja boljševički komunizam koji dolazi 1945. godine. Četvrti nastavak problematizira u prvom svom dijelu, znači Rijeku u tom razdoblju od 45. do 50. godina, kada dolazi do egzodusa stanovništva, talijanskog i hrvatskog, odnosno svih onih koji se nisu slagali sa poretkom koji je nastao, znači sa jugoslavijskim poretkom. I u drugom dijelu, budući da je materijala bilo bar za još ovoliko epizoda, smo preskočili ovaj dio 60. i znači, u drugom dijelu četvrtog nastavka se spominje omladinska subkultura, znači rock and roll, odnosno punk rock i omladinski tisak. To nas uvodi u završetak socijalističkog razdoblja. Peta epizoda je stvaranje pad Berlinskog zida, odnosno komunizmu u svijetu i kako se to naravno reflektira na grad Rijeku. Tu je znači naravno stvaranje Hrvatske države, demokratskog poretka i Domovinski rat i sve ono što se veže uz takozvanu pretvorbu i privatizaciju koja je donijela opet druge probleme koji se pak nastavljaju u šestom nastavku, koji rekapitulira u svom prvom dijelu sve ove teme koje su iz prethodnih nastavaka, a zalazi u neke nove totalitarne tendencije koje su vezane, znači, i kako za hrvatsko društvo, a tako i očito i na ovoj globalnoj razini. Naravno, bez izvršnog producenta Mladena Modrića to ne bi bilo moguće izvesti, jer je, kao što ste mogli i naslutiti, serijal vrlo složen u svom koncepcijskom i smislu. Tako da sam od Modrića dobio tu podršku koja je onda rezultirala time da serijal prođe na natječaju Hrvatske radiotelevizije i da dobijemo potrebna sredstva da ga i realiziramo. Serijal će se moći vidjeti u cijelosti, to je već i Leki rekao, znači tijekom ove godine kao doprinos HRT-a Europskoj predstavnici kulture. Zahvaljujem svim naravno suradnicima, većina je tu. Čisto sumnjam da je većina, koliko je bilo suradnika? 6. U cijeloj seriji? Aha, dobro, u cijeloj seriji. Sugovornika, ne govorimo o suradnicima, ali dobro. Da, sugovornika je snimljeno 43. Ja se ovdje prvi puta ispričavam svima onima koji nisu ušli zbog ograničenog, naravno, trajanja pojedine epizode, ali planiram od svih tih intervjua napraviti jedan seriju razgovora koji ću isto ponuditi kao svojevrsni nastavak ovog serijala, gdje će se onda još moći oni koji nam zanima riječka, hrvatska i srednjoevropska povijest još više informirati o cijelom tom razdoblju. Evo, da li ima možda neko pitanje vezano uz ovu temu ili da odmah idemo na ovu narednu vrlo uzbudljivu epizodu pa da se onda eventualno porazgovara. Ne znam šta vi, evo, javno mijenje, šta kaže? Možda da pričekamo ovu treću. Idemo pogledati ovu